Dobar dan, dragi trećaci. Dobrodošli na još jedan nastavni sat bosanskog jezika. Za današnji sat će nam biti potrebno sljedeće. Čitanka, sveska za školski rad i pribor za pisanje. Mnogi od vas su kroz odrastanje osjetili neku vrstu straha. Strah od nepoznatog, strah od mraka ili neki drugi strah. Na svu sreću, tu su odrasli da bi vam pomogli i otjerali taj strah. A to su najčešće vaše majke. Na današnjem nastavnom satu učit ćemo pjesmu Prisluškivanje, koju je napisao Šukrija Panđa. Otvorite vaše sveske i zapišite naziv pjesme i ime pisca. Prije nego što čujete pjesmu, poslušajte par rečenica o piscu. Šukrija Panđo bio je bosansko-hercegovački književnik. Rođen je 1910. godine u Kalinoviku. Osnovno školovanje završio je u rodnom mjestu, a učiteljsku školu u Mostaru. Šukrija Panđo pisao je i za djecu i za odrasle. Njegove najpoznatije zbirke pjesama su Razgovori, Bliže su postale zvijezde, Iznad gore vjetri zbore, Dobro mi došli i mnoge druge. A sada vas molim da pažljivo poslušate pjesmu, jer ćemo kasnije razgovarati o njoj. Prisluškivanje. Pucketa pećko da kaže, moja su njedra sva od žari. Kraj sebe Lejla odjeću slaže, i sad će ona da sanjari. Igraju šare sud po podu, napolju mjesec, uštap puni, s tamnoga neba u svom hodu, na srebrn snijeg zlato kruni. Zašto ne spavaš? Majka pita. Vrijeme je, eto, 9 kuca. Tato se samo mjesec skita po dnevnom tragu sjajnog sunca. A Lejla šuti, u noć gleda, pa kad je majka rukom tače, ona prošapta sva blijeda. Čuj, mama, negdje mače plače. Šukrija Panđo. Dok ste slušali pjesmu, naišli ste na nekoliko manje poznatih riječi. Da vidimo koje su to i šta znače. Sanjari znači mašta. Uštap znači vrijeme kad je mjesec pun. Kruni znači dijeli od cjeline, osipa. Pitamo, pričamo. Prvo pitanje, o čemu govori ova pjesma? Ova pjesma opisuje jednu zimsku noć i osjećanja jedne djevojčice Lejle. Pod brojem 2 je zadatak. Pronađi u pjesmi najljepše opise zimske noći. A to je svakako druga strofa. Igraju šare sud po podu, napolju mjesec, uštap puni, s tamnoga neba u svom hodu, na srebrn snijeg zlato kruni. Treće pitanje. Zašto je Lejla zabrinuta? Lejla je zabrinuta zbog mačeta koje je napolju u hladnoj zimskoj noći. Pod brojem 4 se opet krije zadatak. Napiši Lejline osobine. Lejla je plemenita, nježna, osjećajna i brižna. Peto pitanje, ko umiruje Lejlu? Blagim i nježnim riječima Lejlu umiruje njena majka. I šesto pitanje, kojim riječima je tješi?
Majka Lejlu umiruje riječima da to se samo mjesec skita po dnevnom tragu sjajnoga sunca i tako pokušava da otjera strah od mraka. Razgovarajmo o pjesmi. Pročitat ću vam opet prvu strofu da vidimo šta nam ona to opisuje. Pucketa pećko da kaže, moja su njedra sva od žari. Kraj sebe Lejla odjeću slaže i sad će ona da sanjari. Prva strofa opisuje toplu užarenu peć koja grije dječju sobu i djevojčicu Lejlu koja se sprema na počinak da sanjari, odnosno da mašta. Druga strofa. Igraju šare sud po podu, napolju mjesec, uštap puni tamnog neba u svom hodu, na srebrn snijeg zlato kruni. Što opisuje druga strofa? Druga strofa je opis hladne zimske noći. Treća strofa. Zašto ne spavaš? Majka pita. Vrijeme je, eto devet kuca. Tato se samo mjesec skita po dnevnom tragu sjajnog sunca. Što opisuje ova strofa? Ova strofa je opis Lejlinog straha i mamine utješne riječi. I na kraju četvrta strofa. A Lejla šuti, u noć gleda. Pa kad je majka rukom tače, ona prošepta sva blijeda. Čuj, mama, negdje mače plače. Šta opisuje četvrta strofa? Četvrta strofa je opis Lejline zabrinutosti zbog mačeta. I na kraju, dragi moji trećaci, domaća zadaća. Nauči pjesmu Prisluškivanje na pamet i ilustruj djevojčicu iz pjesme. Želim vam mnogo uspjeha u izradi domaće zadaće i do sljedećeg slušanja pozdravlja vas učiteljica Esmina Malićević.